Večeras u Dnevniku donosimo. Od danas ponovno jeftinije cijene goriva. Hrvatski umirovljenici od 1. rujna primat će veće mirovine. Prečasni Matija Pavlaković postao ravnatelj papinskih misijskih dijela u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Od danas su cijene goriva ponovo jeftinije. Naime, vlada je u subotu donijela novu uredbu o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata, prema kojoj je cijena litre benzina manja za 11 lipa, dizela za 2 lipe, a plavog dizela za lipu. Litra benzina sada je 11 kuna 19 lipa, dizela 12 kuna 12 lipa, a plavog dizela 8 kuna 49 lipa. Da nema mjera vlade, benzin bi bio 13 kuna 6 lipa po litri, dizel 14 kuna 57 lipa, a plavi dizel 9 kuna 38 lipa, priopćili su iz vlade. Hrvatski umirovljenici od 1. rujna će primati veće mirovine. Radi se o drugom ovogodišnjem redovitom usklađivanju sa životnim troškovima i plaćama. Donijet će povećanje mirovine u prosjeku od 2,5%. Oni koji primaju mirovinu od 2.580 kuna, koliko iznosi prosječna, od jeseni će u svoj budžet dodati 63,5 kune. 270 tisuća onih s najnižim mirovinama ovo povećanje će najmanje osjetiti. Mirovine su im u prosjeku 1.740 kuna, a dobit će 42 kune više. 1.750 umirovljenika s najvišim mirovinama, čije su mirovine od 7.350 kuna, sada će dobiti 180 kuna više. Na autocesti A1 u Draganiću jučer u 11 sati i 5 minuta dogodila se prometna nesreća. Osobnim automobilom poljskih nacionalnih oznaka upravljao je 42-godišnji državljanin Poljske koji nije držao razmak između vozila, pa je udario u osobni automobil varaždinskih registarskih oznaka kojim je upravljala 33-godišnjakinja, a potom i u zaštitnu ogradu. U prometnoj nesreći 42-godišnji vozač je teško ozlijeđen. Izdan mu je obavezni prekršajni nalog te će nadležnom državnom odvjetništvu biti proslijeđeno izvješće. Na državnoj cesti D1 u naselju Goljak Draganički u Draganiću jučer u 19 sati i 20 minuta dogodila se prometna nesreća u kojoj je teško ozlijeđen vozač motocikla. Osobnim automobilom zagrebačkih registarskih oznaka upravljao je 29-godišnjak i započeo je skretati ulijevo, a da prethodno nije propustio sva vozila koja su mu dolazila iz suprotnog smjera. Time je oduzeo prednost motociklu zagrebačkih registarskih oznaka kojim je upravljao 50-godišnjak te je došlo do sudara. Nadležnom državnom odvjetništvu bit će podnesena kaznena prijava protiv 29-godišnjeg vozača. Blagdan Velike Gospe, odnosno svetkovine uznesenja Blažene Djevice Marije i državni blagdan, u cijeloj je Hrvatskoj obilježen hodočašćenjem vjernika u Marijanska svetišta. Jedno od većih u našoj županiji je Kamensko. Središnji dio proslave započeo je procesijom u kojoj se mjestom nosio kip Majke Božje. Uslijedila je sveta misa na otvorenom. Predvodio ju je rektor nacionalnog svetišta Svetog Josipa, monsignor Anton Sente Mlađi. Marija nam je nadalje uzor kako treba vjerovati u zgodno i nezgodno vrijeme, u ljepoti i u teškoći, i Marija je naša nebeska majka koja neprestano brine o svakome od nas. Svečano je tradicionalno povodom Velike Gospe bilo i u drugom velikom marijanskom svetištu naše županije, Novigradu na Dobri. Svetu misu predvodio je ovom prigodom rektor Međubiskupijskog sjemeništa u Zagrebu, prečasni Matija Pavlaković. Sa posebnim pouzdanjem, žarom i poniznošću molimo danas za ovo mjesto i kraj, za našu hrvatsku domovinu i za prestanak ratnih stradanja u Ukrajini. Vjera nam govori da je na kraju svoga zemaljskoga hoda otkupiteljeva majka očuvana od grijeha i propadljivosti, uznesena tijelom i dušom u nebesku slavu. Prečasni Matija Pavlaković, Karlovčanin, uz to što je posljednjih 7 godina rektor Međubiskupijskog sjemeništa u Zagrebu, ovog je ljeta dobio novo zaduženje kao ravnatelj papinskih misijskih dijela u Zagrebačkoj nadbiskupiji.
Papinska misijska dijela ustanova su Katoličke crkve, dok je nacionalna ravnateljica Karlovčanka sestra Ivana Margarin prečasni Matija Pavlaković postao je ravnatelj papinskih dijela za Zagrebačku nadbiskupiju, a službu će preuzeti krajem kolovoza od svog prethodnika monsinjora Jurija Jerneića. Riječ je o ustanovi koja pomaže djelovanje misionara u siromašnim i nerazvijenim zemljama Afrike, Azije, Južne Amerike i Oceanije. U Zagrebačkoj nadbiskupiji je oko 15 misionara, a raspršeni su po cijelome svijetu. Ljudi koji posebno osjećaju taj Božji zov da idu u zemlje trećega svijeta, dakle odlaze u ove zemlje o kojima sam govorio i tamo navješćuju Krista, osnivaju kršćanske zajednice, šire kršćansku vjeru, a uz to dakle, ide i osnivanje dakle, bolnica, osnivanje ustanova za školstvo, dakle posebna skupina su nekako djeca koja su ostala bez roditelja, to su krajevi koji su pogođeni siromaštvom, glađu i jednostavno dakle tamo oni djeluju pokrštavajući narode, a istovremeno evo i šireći kulturu. Dok je uloga misionara osnivanje novih kršćanskih zajednica i omogućavanje osnovnih životnih potreba, uloga ravnatelja je raditi na promociji misijskih djela u župama Zagrebačke nadbiskupije. Ja u biti kao novi ravnatelj sam zadužen za propagiranje i širenje misijskog duha u župama Zagrebačke nadbiskupije, koordiniram taj rad, osnivamo misijske zajednice ako još ne postoje u svim župnim zajednicama, ako postoje onda dakle surađujem sa predstavnicima iz te župe, radimo duhovne obnove, također dakle pokušavam kroz određene mjesece dakle posebno animirati mlade i kompletnu zajednicu za sakupljanje, ajmo reći, određenih financijskih sredstava za pomoć misionarima i misionarkama i u globalu, dakle, sve to pod upravom Nacionalne uprave papinskih misijskih dijela koja je u Zagrebu. Osim što će preuzeti brigu o papinskim misijskim dijelima, prečasni Pavlaković i dalje vrši službu rektora Međubiskupijskog sjemeništa u Zagrebu. Iako je duhovnih zvanja sve manje i manje, postoje mladići koje već u ranoj dobi privlači svećenički poziv. Moram priznati da evo u zadnjih 10 godina broj sjemeništaraca je u padu, kako u Zagrebačkoj nadbiskupiji, tako i diljem naše domovine, ali i u Bosni i Hercegovini. Primjer radi, dakle 2016. je bilo u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini 128 sjemeništaraca, a ove godine svega 61. I broj je u konstantnome padu. No, dakle, činjenica je da Bog nije zvao samo Petra, Andriju i apostole u prvih kršćanskih vremena, nego da je zove i danas i djeca se odazivaju za ovu novu školsku i sjemenišnu godinu. Upisali smo 5 sjemeništaraca. Sve češće da se muškarci u kasnijoj dobi odazivaju u svećeničkom pozivu. Već u bogoslovije dolaze ljudi koji su završili već određeni fakultet, radili u struci i onda u datom trenutku života nešto se u njima dogodilo, te se odlučuju za svećenički poziv i kreću putem svećeništva. Dakle, završila je ona tradicija koju smo imali posljednjih 100 godina, a to je da imamo veliki broj djece unutar obitelji, da se u obitelji moli, da je u obitelji u biti neka molitvena klima koja daje naslutiti da bi iz te obitelji moglo doći do svećeničkog zvanja i onda dakle je normalno da dijete nakon osnovne škole dakle odlazi u sjemenište, kasnije u bogosloviju i postaje svećenik. Iako je velečasni Matija na dvije značajne crkvene funkcije, Karlovčani ga ponajprije znaju kao dobrog i perspektivnog rukometnog golmana. Iako danas ne igra kao nekada, ističe kako su mu sportska disciplina i upornost pomogli na svećeničkom putu. Svakako da mi je rukomet puno pomogao, dakle i u mojoj formaciji kroz osnovnu i srednju školu, a kasnije isto tako i kroz fakultet. Budući da sam bio i kadetski i juniorski reprezentativac Hrvatske, uvijek sam nekako gledao dakle, i kroz fakultet i kroz dakle, moje obrazovanje da nekako prezentiram i svoje mjesto i svoj grad i svoju državu na koncu konca, budući da sam studije završio u Italiji. A susreti sa profesorima su uvijek nekako
onako podsvjesno mi izgledali kao jedna rukometna utakmica, gdje evo ja želim pobijediti svoga profesora u znanju i dobro proći ispit. I dakle, i kroz rukometne pobjede i poraze naučio sam isto tako da život nisu samo ruže, već je i trnje i da moraš se puno pomučiti ako želiš doći do određenoga cilja. Karlovčanin ističe kako i danas prati rukomet, osobito Europsku ligu, a upoznat je s igrom Hrvatskog rukometnog kluba Karlovac. Ističe da s obzirom na skromna sredstva i gotovo kadetsko momčadi Karlovac sjajno plovi u ligi u kojoj igra, te kako je to samo po sebi veliki uspjeh. No zaključuje kako se u rukomet, odnosno sport, slabo ulaže, te kako je 90-ih po tom pitanju bilo bolje. 25. folklorni susreti održani su u generalskom stolu u organizaciji tamošnjeg kulturno-umjetničkog društva Lipovac. Folklornim susretima pridružili su se Kudovi Barilović, Seljačka sloga iz Lupoglava i Metković. Zahvaljujući marljivom radu članova kulturno-umjetničkog društva Lipovac iz generalskog stola, održali su se 25. susreti folklornih društava na kojima je nastupio Kud Barilović, Kud Seljačka sloga iz Lupoglava te Kud Metković. To je 25. susret folklornih društava, to je tradicionalna manifestacija. Evo, nažalost, imala je prekida 2 godine, trebali smo, znači, biti 27. ili 28. već, ali dobro, glavno da smo krenuli dalje. Večeras će, pored našeg Kuda domaćina, nastupiti kulturno-umjetnička društva iz susjednog nam Barilovića, te Kud Ogranak seljačke sloge iz Lupoglava iz Zagrebačke županije i Kud Metković iz Metkovića iz Dubrovsko-neretvanske županije. Predstavit ćemo se sa pjesmama i plesovima Neretve. To su na neki način tradicijski običaj plesa, možda početkom 19. godine u autentičnim nošnjama toga kraja iz onoga vremena. Normalna nošnja kao nošnja se mijenjala iz godinama, ali ovo je jedan sačuvani oblik tradicijske narodne nošnje. On je poseban, vidjet će to i vi i vaše kamere. Danas ćemo se predstaviti s posavskim plesovima i pjesmama iz Lupoglava i okolice. Folklorna društva stigla su u generalski stol iz različitih dijelova Lijepe naše. Svima je na prvom mjestu zabava, a onda i dobro društvo, stjecanje novih prijateljstava te razmjena iskustva. Mi volimo primiti Kudove kod nas u goste, a tako volimo isto i uzvratiti ovoga pozive, tako da nam je jako drago. Prvi puta smo ovdje i baš smo sretni u ovom kraju i nadamo se da ćemo se uvijek lijepo zabaviti, koji uvijek kad dođemo, uvijek nam je fešta na prvom mjestu kad smo već tu. Pa jedno ugodno druženje kao što to uvijek amateri rade. Amateri su ti koji nose programe, evo kao što vidite, u malim naseljima, malim mjestima, malim sredinama, velikim gradovima. Društva koja, eto znam i taj podatak, okuplja preko 80.000 članova unutar Hrvatskog sabora kulture, znači krovne organizacije amatera Hrvatske, svim različiti amaterski stvaralaštva i folklor je jedna od najrasprostranijih skupina širom Hrvatske. Što za vas? Folklor je naziv za različite aspekte tradicije kulture, najčešće uobičajenu značenju zajedničkog imena za tradicijsku glazbu, plesove, dramsko i likovno stvaranje. A što folklor znači za njegove sudionike, otkrivaju sudionici 25. folklornih susreta u generalskom stolu. Folklor je u biti jedna velika obitelj, gdje kad jedan put uđeš u folklor, više rijetko je da ljudi odu do, evo, mi smo još sad ajde mlađa generacija, ali imamo i starije ženice, tak da to je jedna obitelj i velim svaka čast i evo imamo puno mladeži, tak da njegujemo i tu mladost i prenosimo svoje običaje na te mladu generaciju i tu smo jako ponosni. Folklor prije svega znači čuvanje tradicijske baštine svog zavičaja. Kad čuvamo pjesme i plesove svog zavičaja, poštujemo i one druge. Prema tome, svaka sredina dužna je da prije svega čuva svoju baštinu, da možda unutar svoje županije sačuva baštinu i drugih naselja, ali
Prije svega cilj je da ima obilježje svoje regije, svog kraja. Jako puno. Zapravo znači upoznavanje novih ljudi, upoznavanje novih krajeva. Manifestacija se održava svake godine, ali zbog nepovoljne situacije s koronavirusom prethodne dvije godine nije održavana. Dugoročni cilj susreta je da oni postanu jedan od većih kulturnih događaja na karlovačkom području, te da se upoznaju ljudi i običaji iz različitih krajeva. Motoklub Vještice Ogulin bio je organizator 15. moto susreta u Ogulinu koji je održan na prostoru Šrca Kneja gdje su ugostili 100 motorista. Motoklub Vještice Ogulin organizirao je 15. moto susret u trajanju od 3 dana. Prvog dana motorista je dočekalo piće dobrodošlice, drugog dana uslijedila je panoramska vožnja gradom, defile ulicama grada, moto igre te koncert grupe Rockeri, a trećeg dana uz jutarnju kavu i doručak motoristi su se uputili svojim kućama. Grupa Rockeri nastupaju večeras, znači imamo popodne defile ulicama grada, obavezna okrepa kod jednog našeg ugostitelja lokalnoga koji nas počasti. Poslije toga dolazimo, vraćamo se svi zajedno organizirano ovdje na Kneju, gdje organiziramo takozvane moto igre, znači malo zafrkancije, malo šale, spora vožnja, ispijanje pive i tako to, povlačenje konopa, znači da se malo zabavimo i onda s noćnim satima kreće lagano zagrijavanje sa rock muzikom i to je to. Organizacija bilo kakvog događaja, pa tako i moto susreta, najteži je dio posla. Prije nego li se započne s planiranjem i organizacijom događaja, treba odrediti cilj koji se tim događajem želi postići. Koji sve ovo drugo prije sada? Veliko iskustvo, 15 godina za redom to već radimo na standardno našoj lokaciji, sportko-rekreacijskom centru Kneja, pored Ogulina. Evo, mislim, sve to već ide uhodano. Ljudi su izverzirani u tome svemu, članovi kluba, svi se prihvate posla, odrade to kako Bog zapovijeda i to je to. U pravilu svake godine dođe izvana, iz Europe, mislim naši prijatelji, nazvat ću i tako Bosanci i Slovenci su nam redoviti gosti i šire i iz okolnih zemalja bivše Jugoslavije, ali da pače, iz Njemačke, iz Austrije, iz Italije, od svuda ima ljudi dolaze. Što znači biti motorist i kako oni reagiraju na sve veći broj motoristica, otkriva predsjednik motokluba Vještice Toni Vuković. Pa da pače, nama je drago. Nama je drago, neka, hvala Bogu, nek se i one voze. U pravilu su prije bile su vozačice s nama, znači vozile se s nama na motorima, a sada sve više vidim i same nabavljaju motocikle i pridružili su se toj ekipi. Ljubitelji motora mogli su se u Ogulinu odlično zabaviti. Stigli su iz različitih dijelova Lijepe naše, Bosne i Hercegovine, Austrije, Slovenije, Njemačke i Italije. Stigo sam jučer, već sam drugi puta tu. Ovdje mi je odlično, super je atmosfera, ljudi su dobri, dobri bajkeri, dobri prijatelji, tako da nas to uvijek poziva da još jedan puta ili dva ili tri puta dođemo na isto mjesto. Pa vrlo veselo, u društvu dobrih prijatelja, prijateljica, bajkera, bajkerica. Kao i uvijek, uz dobru cugu, sve se dobro završi. Vjetar u kosi zasigurno ima posebnu čar. Biti motorist znači živjeti na sebi specifičan način. Dok neki vole pjevati i plesati, oni uz pjesmu i ples vole dodati i gas. Motorist, bajker, pa to je način života. To su vaša kolegica me isto to pitala pred nekoliko godina kad ste radili intervju, to je način života. Ja ponovit ću i ovaj put. Znači, neko peca, neko igra nogomet, motori, nažalost nije više vjetar u kosi, svi moramo imati kacige, imamo ih, poštovamo znači zakone i štitimo sebe, a znači to je način života. Druženje sa ljudima koji imaju slične poglede na svijet, slična načina razmišljanja, upoznavanje novih ljudi, upoznavanje novih krajeva, jer radimo puno kilometara unutar Hrvatske i okolice bivše Jugoslavije pa i Europe i šire. Što iz Ogulina poručuju svim bajkerima, donosimo u prilogu. Pa sigurnost prije svega. Sigurnost prije svega, uživajte u vožnji, to je predivan osjećaj, znači jedno lijepo druženje, jedan lijep život,
ali čuvajte se, čuvajte se. Nažalost, Crna kronika je puno naših kolega koji su nastradali. Dijelom je to i oduzimanje prednosti. Znam, nismo ni mi u tome sveti, što ja znam reći, ima i naši tu prekršaja, možda malo prevelike brzine prije svega. Pazite na sebe, vratite se kući. Da ima svoju slobodu. To vam je jedan posebno, jedan, što bi rekli Švale, Freiheit, sloboda, let. Samo ja i motor. Atmosfera u Ogulinu definitivno je Ogulincima i ostalim posjetiteljima pomogla da u cijelosti zaborave na sve nedaće života. Semir Čović, vlasnik je OPG-a Lavanda, otac dvoje djece koji se bavi turizmom i uzgojem kontinentalne lavande. Počeci sežu u davnu 2007. godinu kad su supruga i on posadili prvi dio lavande, a nakon 3 godine dobili su i rezultate rada. Teško se je bilo kod nas odlučiti uopće šta raditi. Mi smo ovdje dosta onako škrti težak kraj, jako je malo mjesto, nerazvijeno. Oko nas su šume, tako da problem poljoprivredne proizvodnje ovdje je dosta ograničen i zbog divljih životinja. Bilo što da posadimo ovdje, imat ćemo problem sa divljim svinjama, medvjedima i tako dalje, dođu pa to unište taj usjev. Međutim, posjećivanjem nekih predavanja i edukacijom, ja sam skužio da lavanda u biti nema neprijatelja u prirodi i da bi ona bila idealna za uzgoj ovdje. Doduše, ovo što mi uzgajamo je kontinentalna lavanda, znači nije mediteranska. I prilagođena je ovim našim uvjetima života, klimi i temperaturi. Tako da sam ja odlučio se da bi krenuo u tom pravcu, mada je to bila neka suluda ideja 2007. kad smo bi pošli. Čak su me neki prijatelji prozivali da sam malo i lud. Otkud lavanda, svi kažu Lika, ovo je Korduna, ali kažu otkud lavanda u Liki, tu neće uspjeti. Ali eto, mi smo išli probno sa jednom manjom količinom. Uvidjeli smo da to može, da uspjeva i onda smo krenuli u tom pravcu dalje. Župa Svetog Lovre u Vivodini postoji već 700 godina. Nekoć je ovdje bilo mnogo mještana, a danas puno manje. Vivodinska župa prvi se put spominje 22. rujna 1321. godine. Župna crkva posljednjih je 265 godina, ovdje je centar svih 27 naselja Vivodine. Ova crkva je započela je gradnja 1754. a zanimljivo već za 3 godine, 12. srpnja 1757. već je posvećena Svetom Lovri i ono što su rekli da se posvetilo slavi prva nedjelja poslije Svete Ane, što smo i proslavili evo nedavno. Rukometni klub Dubovac Gaza organizirao je drugi turnir u rukometu na pjesku. Ove godine uključili su i dječji turnir. Oba su odigrana na Foginovom kupalištu. Foginovo kupalište ovog je vikenda bilo u znaku rukometa na pjesku, odnosno turnira koji je uspješno organizirao rukometni klub Dubovac Gaza, uz sudjelovanje velikog broja rukometaša u seniorskoj kategoriji, ali i na turniru mlađih kategorija. Ove godine, nakon uspješne organizacije prošle godine, ove godine smo odlučili malo proširiti priču, ujutro odraditi, odnosno organizirati jedan turnir mlađih dobnih skupina, gdje će se djeca u principu upoznati s rukometom na pjesku kao sportom, malo se družiti i kasnije se ostati kupati i gledati turnir seniora koji se održava od 14 sati. Tako da mislim da ćemo ove godine sa tih nekakvih 50-ak djece koji su sudjelovali sljedeće godine svakako to proširiti u neku veću priču, takav je neki plan, a za ovu godinu smo izuzetno zadovoljni. Organizator uz rukometni klub Dubovac Gaza bio je i rukometni klub Sedmerac, Akvatika Karovac i turistička zajednica Karovačke županije, te akademski rukometni klub iz Zagreba. Želja organizatora je da on postane prepoznatljiv. Ovo je njegovo drugo izdanje, a planiraju već iduće godine napraviti značajan iskorak. Kako se osjećaš danas na turniru? Pa dobro, malo je vruće, ali nema veze. Što očekuješ od utakmice? Pa da pobijedimo. Ko sve igra za tvoju ekipu? Imate li dosta igrača? A imamo, ne znam koliko nas ima, oko 7. Dječjih momčadi bilo je 8. Prva je bila ekipa Frka i ostali, druga Mentol, a treća Nementol. Djeca su na ovaj način upoznala drugu dimenziju rukometa. Što očekuješ od danas? Pa, mi nismo niti jednom pobjedili, a za ostalo očekujem sve najbolje. Jesi li ikad igrao na pjesmu? Nisam. Kako ti se čini ova organizacija? Pa jako je zabavno. Ja sam Vito Cindrić, inače igram za rukometni klub Dubovac Gaza, a tu igram za Frku i ostale. Golman sam.
među najboljima na turniru. I to je to. Jesi li ikad igrao rukometno? Nisam, ovo mi je prvi put. I kako ti se čini? Dobro je, samo što je malo glupo što nema faulova i što ne možeš baš voditi i to, ali dobro je. U poslijepodnevnim satima igrali su seniori. Pobjednik glavnog turnira je ekipa Baywatch ispred elitnih odreda, dok je broncu osvojila ekipa Deno i Kumovi. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Fran Balen, a najbolji vratar bio je Mihovil Moškun. U sklopu proglašenja dodijeljena je prigodna nagrada Dini Prezelju, dugogodišnjem treneru rukometnog kluba Dubovac Gaza, koji je otišao u zasluženu trenersku mirovinu. Povodom blagdana Velike Gospe, NK Kupa iz Donjeg Mekušja organizirao je 38. nogometni turnir. Ove godine uključen je i turnir kadeta. Nakon završetka turnira, svi ljubitelji nogometa i dobrog provoda uživali su na velikoj vrtnoj zabavi. NK Kupa iz Donjeg Mekušja organizirala je svoj 38. turnir povodom blagdana Velike Gospe. Ove godine turnir je organiziran jedan dan, a domaćin je uveo i turnir kadeta kako bi se mlađi naraštaji pokazali pred nogometnom publikom. Promijenili smo malo koncept turnira, malo smo dobili na dinamici. Evo, umjesto dva dana turnira organizirali smo sve u jednom danu i umjesto 4 seniorska kluba bacili smo i mlađe selekcije kadeta, znači kadete i seniore po 3 kluba. Kadeti su naši domaći NK Kupa, Draganić i Vatrogasac, i seniorske ekipe Kupe, Korane i Draganića. Uz ovaj turnir tradicionalno organiziramo i zabavu. Cilj nekakve zabave je da približimo i ljudima koji nisu usko vezani uz nogomet, znači koji su vezani uz ovaj kraj, nisu usko vezani uz nogomet, da približimo djelovanje kluba. Očekujem koje je do sada dobru posjećenost, dobru potrošnju i zabavu do dugo u noć. Da se svi ljudi koji dođu da se osjećaju ugodno i korektno u našem organizaciji. Kadetski turnir osvojila je momča Draganića. Drugi je bio NK Vatrogasac, a treći domaćin Kupa. Najbolji strijelac i igrač dolaze iz Draganića, a to su Damir Udovorović i Tomislav Prežgaj. Jakov Radoče iz Vatrogasca bio je najbolji vratar. Drugi dio dana bio je namijenjen za seniorski turnir. Došli smo na turnir malo odigrati, podružiti se sa ostalim dečkima. Inače, turnir ovo jako cijenimo i volimo, vrlo rado dolazimo ovdje. Idete li na veliku vrtnu zabavu? Idemo. I jeste li već bili na njoj, kakvi su vaši? Jesmo, bili smo prošle godine, smo bili i jedva smo dočekali opet Veliku Gospu da se možemo ovdje vratiti, jer obožavamo zabave u Donjem Mekušju i jedva čekamo da turnir završi, da krene zabava. U seniorskom dijelu turnira najbolja je bila momčad NK Kupa. U prvom susretu Kupa je pobijedila Draganić 2:1, a zatim i Koranu rezultatom 2:0. Korana je bila bolja od Draganića rezultatom 4:3. Tako je Kupa osvojila prvo mjesto, Korana drugo, a Draganić je bio treći. Najbolji strijelac turnira dolazi iz Draganića, njegovo ime je Miro Podvorac. Najbolji vratar bio je Martin Vraneša iz Kupe, a najbolji igrač Bruno Jurinić Matoš, također iz pobjedničke momčadi. Koliko dugo igraš u nogometnom klubu Kupa i kakve emocije te vežu uz njega? Evo, ovo je sad već 22. godina kad sam u klubu, znači od malih nogu, isto kao i moj tata. Znači, emocije su uvijek tu, svi se borimo za taj klub, dajemo uvijek sve od sebe i nadamo se da će tako biti još dugo godina. Evo, odigrali ste već jednu uspješnu utakmicu, što očekuješ dalje od turnira? Evo, i sad u finalnoj utakmici vodimo 2:0, nadam se jednoj pobjedi. Nakon dugo godina da osvojimo taj turnir domaći i da to profeštamo kako se spada i to je to. Što očekuješ od vrtne zabave uz tamburaški sastav Merak? Pa to je već tradicionalna zabava kod nas na koju ljudi rado dolaze. Već dugi niz godina ima tu ljudi iz uprave koji to sve organiziraju. Nadam se što veće posjećenosti i da će biti dobra zabava i da ćemo svi uživati i lijepo se zabaviti. Susrete su sudili Antonio Frketić, Ivan Vidinić i Silvio Jurčević. Nakon turnira svi posjetitelji uživali su tamburaški sastav Merak ispred vatrogasnog doma u Donjem Mekušju. Gosti su uživali čak do 5 sati ujutro,
a nogometni klub Kupa je i ovim turnirom pokazao da bez obzira što se nalaze u drugoj županijskoj nogometnoj ligi, predstavljaju pravi primjer kako se voli jedan nogometni klub bez obzira na uspjeh ili neuspjeh. Pretežno sunčano i vruće. Uz umjereni jak razvoj oblaka, ponekog lokalnog pljuska popodne može biti u unutrašnjosti Istre te u Gorskom kotaru. Ujutro je ponegdje u unutrašnjosti moguća kratkotrajna magla, uglavnom u gorju. Vjetar većinom slab, mjestimice umjeren jugozapadni i zapadni, na sjevernom Jadranu i jugo, a na jugu potkraj dana sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 18, na Jadranu između 18 i 23, a najviša dnevna uglavnom od 29 do 34 stupnja. Vozit će se uz uglavnom povoljne vremenske uvjete, uz malu vjerojatnost lokalnih pljuskova i to uglavnom u gorskim krajevima te u unutrašnjosti Istre. Ujutro je ponegdje u unutrašnjosti moguća kratkotrajna magla, uglavnom u gorju. Pojačan promet očekuje se na zagrebačkoj obilaznici, autocesti A1, osobito između naplate Lučko i čvora Bosiljevo 2 u oba smjera, autocestama A3, A2, A4, A7, Istarskom Ipsilonu, pred tunelom Učka i čvorom Matulji te Krku i Krčkom mostu u oba smjera, na Jadranskoj magistrali u blizini turističkih središta, osobito između Splita i Omiša te kod Makarske, Riječkoj obilaznici te na većini graničnih prijelaza. Zastoji su mogući na autocestama u zonama tunela, kod odmorišta, naplatnih postaja te ulaza i izlaza s autocesta i dionicama gdje su u tijeku radovi. Pojačan promet osobnih vozila uz moguća duža čekanja bit će na većini graničnih prijelaza sa Slovenijom, Bosnom i Hercegovinom i Srbijom, povremeno u oba smjera. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.